Pozdrav svima, dobrodošli u nastavak serijala Dresden Files. Full Moon je druga knjiga u serijalu Dresden Files u kojem pratimo jedinog profesionalnog čarobnjaka u Chicagu, Harrya Dresdena, u pokušaju da riješi novi slučaj brutalnih ubistava. Kao i prva knjiga, i ova je napisana u prvom licu i pratimo je samo kroz oči Harrya Dresdena. Nakon događaja iz prošle knjige, Kim Delaney, djevojka kojoj je Dresden pomagao da kontroliše svoje magične talente, traži pomoć od Dresdena kako bi stvorila set od 3 magična kruga koji bi se mogli koristiti za držanje moćnih entiteta. Ali Dresden odbija da joj pomogne jer smatra da se radi o veoma složenoj i opasnoj magiji koju ne bi trebali prakticirati početnici. Nedugo nakon toga dešava se brutalno ubistvo sa elementima nadprirodnog i Karen Murphy, vođa odjela za specijalne istrage u policiji Chicaga, traži od Dresdena pomoć pri rješavanju istog. Radi se o tome da je brutalno ubijen jedan od tjelohranitelja kralja podzemlja Johnnya Macrona. Pored toga što je brutalno ubijen, na mjestu zločina su pronađeni i tragovi vučijih šapa i naravno bio je pun mjesec. To znači samo jedno. Dresden će imati posla sa vukodlacima. Najbolji izvor informacija o vukodlacima je duh intelekta Bob, koji živi zajedno sa Dresdenom. Prema Bobovom sjećanju postoje čak 4 vrste vukodlaka i svaka vrsta ima svoje specifičnosti. Što znači da će Dresden morati brzo saznati o kojoj vrsti se radi i kako da joj se suprotstavi, a ima veoma malo vremena jer je ciklus punog mjeseca tek započeo i sutra navečer je opet pun mjesec. Da stvar bude još komplikovanija, u priču je uključen i FBI koji radi na ovom slučaju. Ono što je sigurno kroz ovu knjigu je činjenica da Jim Butcher nema milosti prema svom glavnom liku i zbog toga će Dresden u ovoj knjizi proći kroz pravi pakao kako bi riješio ovaj slučaj. Zbog toga možete očekivati prilično brutalnu priču sa dosta neprijatnih scena u kojoj magija igra veliku ulogu zajedno sa mitologijom. Pored toga, dosta stvari iz Dresdenove prošlosti je misteriozno i ne baš najjasnije. Tu ima dosta materijala za obraditi u narednim knjigama koje dolaze. Likovi koje smo upoznali u prošloj knjizi pojavljuju se i u ovoj. U tom pogledu se može izdvojiti odnos između Dresdena i Murphy koji je prijateljski i u ovoj knjizi je taj odnos malo uzdrman i narušen zbog izvjesnog nepovjerenja koje vlada među njima. Svako od njih ima svoje razloge za to nepovjerenje. Tu je i odnos između Dresdena i Macrona, gdje je Dresden uglavnom zbog glasina koje kruže po gradu doveden u vezu sa Macronom, ali mu to nikako ne ide u prilog i to je zapravo jedan od razloga što mu Murphy ne vjeruje. Također je tu i na neki način i ljubavna veza između Dresdena i Susan, mada ta veza nije baš najpreciznije definisana. Bilo bi to sve za ovaj video. Kratku recenziju prethodne knjige Stormfront možete potražiti na kanalu. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.